Dobrodošli u pozitivno. Potreban je samo jedan i dobar vrijedan čovjek kako bi se pokrenule dobre stvari. I baš takvu priču donosi nam naš Josip Stantić. Mladu misu imao je u ljeto 2020. a nakon samo 4 godine povjerena mu je jedna od najstarijih i najvažnijih gradskih župana sjeveru Bačke. Već nakon pola godine mandata pokrenuo je obnovu poznate subotičke Senčanske crkve. U samom koru crkvi zvoniku gdje sada nalazimo, dakle kor je nažalost u dosta lošem stanju što tiče poda. Mnogi će njegovu poduzetnost pripisati naslijeđenim osobinama snalažljivih predaka, bunjevačkih Hrvata u selu Tavankutu. Kao dijete sam već počeo ministrirati rano u crkvi, nekih sa 7-8 godina. I od tada, dakle, moja služba neka u crkvi nikad nije prestala što se tiče ministriranja i služenja na oltaru. A onda kada je došao kraj 8. razreda, kada je trebalo zaista odlučiti se što upisati, što neki način i ići dalje, jeste prije svega bilo mene ume svoje vrsta, ajde kažemo, dvojba, hoću li upisati klasičnu gimnaziju Paulinum u Subotici ili ću upisati gradsku gimnaziju na hrvatskom jeziku Svetozar Markoviću ovdje u Subotici. Odluka o pohađanju biskupijske gimnazije odredila mu je životni put. Nakon studija bogoslovije u Đakovu vratio se u rodni kraj, prihvatio se svećeničkih dužnosti. Župnik crkve i župe Svetoga Jurija postao je nakon što je dotadašnji svećenik Ferenc Fazekaš imenovan subotičkim biskupom. Kada sam postao svećenik, zaređen za svećenika, nikada nisam razmišljao da ću biti gradski župnik. Jer ja sam dite sa sela koji voli ovaj selo, voli taj jedan način i života i mentalitet ljudi, jer sam smatrao da uvijek u gradu su gospoda i tako dalje i teže je raditi s tim ljudima. Ali evo, Bog ipak providi, Bog vodi u našem životu. Tako da sam ja postao gradski župnik i sigurno da je veći izazov okupiti zajednicu, formirati jednu određenu zajednicu s kojom će župnik raditi, imati određene pastoralne aktivnosti, je puno teže nego na selu. Nakon samo 4 godine djelovanja, iza ovoga mladog svećenika su brojne akcije i inicijative među katolicima Hrvatima. Potaknuo je aktivizam mladih u crkvi i zajednici. Oživio stare običaje u rodnom Tavankutu i susjednim stalašima Čikerije, a posebno se ističe njegov angažman na izgradnji hrvatsko-katoličkog vrtića u Tavankutu. Vidjela se jedna potreba da treba puno, puno više raditi da se unaprijedi sam sustav obrazovanja na hrvatskom jeziku u Srbiji. I jednostavno, kroz 20 godina, kada vi vidite da smo puno uznapredovali što se tiče i nastavnog materijala i osoblje i tako dalje, ali da uvijek potrebno ono sjeme koje posijemo ovdje negdje, da to sjeme bude ispravno, da bude dobro. Svoju misiju u crkvi i zajednici ne smatra posebno. Skromno kaže da takvo djelovanje proizlazi iz obiteljskog i sustava vrijednosti bunjevačkih Hrvata. Gdje god da jesam, sve ono što sam pokupio iz obitelji, sve ono što sam pokupio iz svoga sela, neki način sam ponio sa sobom tamo gdje jesam i nastojim evo zaista te neke vrijednosti univerzalne i tamo prenositi. Tomislav Vojnić Mijatov rođen je 1995. Jedno od sedmero djece uzorne tradicionalne katoličke obitelji iz sjevernobačkog Tavankuta. Uvijek se volimo podsjetiti kako se živjelo u nekim prošlim vremenima. U prošlost nas vodi naš Martin Lukavečki. U Poturnu u glavnoj ulici nije teško pronaći međimursku hižu starina. Klupica za odmor i nakičeni obloki odmah su od modernih zdanja, a kad zavirite u dvorište, jasno vam je o čemu je riječ. 150 godina stari grunt, pretvoren u svojevrsni muzejski postav, zaklada je obitelji Strahija, Nedeljko i Murk. Gospođa Marina s pokojnim suprugom Vladom uredila je 2 podruma, kuhinju i 4 sobe. Sve što je tijekom desetljeća ovo gospodarstvo imalo, sačuvano je. 2012. godine preminuo je moj otac i dobila sam tu kuću u nasljedstvu koje je odraslo mojih 5 generacija obitelji. Ispred mene i mog pokojnog supruga je nastala dilema da li to rušiti, prodati, šta sad s tim, ali mi smo odlučili to obnoviti. Ne obnoviti, restaurirati. 12 godina je trajala restauracija do danas.
i dio po dio, prostoriju po prostoriju mi smo to obnovili, sačuvali našoj djeci i unucima. Puno je bilo posla. 12 godina odricanja, financijski teret bez slobodnog vremena. Djeca su nam bila velika podrška i uspjeli smo, ističe gospođa Marina. Toga ga bilo po tavanima, po podrumima, ja i mu smo samo to vadili stavana, počistili, restaurirali, popravili. I naravno s pomoć vrlo kvalitetnih majstora. Nije se rušilo pa ponovno zidalo, betoniralo, sve se restauriralo. Bila sam jako vezana uz roditelje i to je ovoga. I razlog kad smo to sačuvali, ja i suprug, i obnavljali i nismo porušili kak to velika većina rade. Roditelji umro, prvo kaj bude se rasprodalo, kaj bude se zrušilo, treba čuvati djedovinu. Sve te slike, dokumenti, albumi. Svaki je predmet jedna sjetna priča. Pokojna joj majka Sabina bila je krojačica, pa su joj njezine oprave posebno prirasle srcu. Te guzejke, ona ih je šivala. One su imale svaka svoju namjenu, svaka ima drugu boju. One su se čuvale na jedan poseban način. One su se zamotale v krug, svezale i u ormaru su visele. Nisu bile u škrinji onoj za odjeću svećan. One su uvijek u ormaru vertikalno visele, zbog tih faula. U starinskoj hiži škrinji s razlogom pripada posebno mjesto. Škrinja je ekstra stara rezbarena predina i tu je bila odjeća. Ona je imala poseban pretinac gdje se držao molitvenik, maramica, znači sve spremno za misu, i krunica. Ovaj je prostor namijenjen uspomeni na pokojnog supruga. Od dresova, ribičkog pribora i koječega drugoga. A ima i starine. Tu su trlice, kolovrat, predmeti od šibe. U Međimursku hižu, u Poturen, navrate prijatelji, pokoj znatiženik, školska djeca. Djeca su bila iznenađujuće zainteresirana. Naravno, oni, koga današnja djeca, gdje su oni vidjeli tu peglu ili peglu na žarjavko ili kak se nekad živjelo. Na ovom imanju sve je povijest. Pa i ovaj stoljetni trst koji još izdašno daje plodove. Navratite li u glavnu ulicu, gospođo Marina, rado ću vam otvoriti vrata. Uz bogatu zbirku počastit će vas i sjetnim pričama o životu ljudi u Poturnu, naselju na Međimurskoj ravnici, uz opjevanu rijeku Muru. Naša gošća je predsjednica Upravnog odbora Zirata Islamske zajednice u Republici Hrvatskoj, Melisa Arslani. Što je Zirat i gdje djeluje? Zirat je humanitarna organizacija Islamske zajednice pod krovom naše zajednice. Centrala Zirata je ovdje u Zagrebu, ali mi imamo i tri podružnice. Jedna je u Puli, Rijeci i Maljevcu. Cilj Zirata jeste da pruži ruku pomoći kako našim članovima koji su u potrebi, ali tako i onim ljudima šire koji iskažu da su u potrebi, da trebaju pomoć. Mi smo tu da pomognemo shodno svojim mogućnostima. Naravno, Zirat djeluje s pomoć zajednice, ali i uz pomoć prijatelja Zirata, ljudi dobre volje i srca. Koliko je pomaganje potrebitima povezano sa vjerom? O, itekako. Uzvišeni Allah Đalešanuhu je najveći dobročinitelj i on nas kao svoje robove podstiče, zapravo naređuje nam da činimo dobra djela. Jer Allah Đalešanuhu u Kur'anu kaže: Allah zaista voli one koji dobra djela čine. Da bi ukrasili i zapravo upotpunili svoje vjerovanje, moramo biti dobročinitelj. A Muhammed alejhi selam kaže, poslanik Islama, nije musliman onaj koji zanoći sit, a njegov susjed, komšija, gladan. Znači, to nam sve ukazuje da zapravo trebamo poraditi na toj empatiji, suosjećanju, da zapravo svojim vjerovanjem, a i djelovanjem pomognemo one koji su u potrebi. Vjernici muslimani nalaze se u Ramazanu. Što je Ramazan? Jeste, mi se nalazimo u mjesecu Ramazanu. Ramazan je
poseban gost. To nije onaj gost za kojeg narod kaže svakog gosta tri dana dosta. Ovo je gost za kojeg kažemo ovakvog gosta nikad dosta. Mjesec Ramazan je mjesec posta. Postiti su dužni svi punoljetni, pametni i zdravi muslimani i muslimanke. Mjesec Ramazan je svima nama poseban i značajan jer to je mjesec milosti, oprosta, upute, dobročinstva, iftara, sehura. Mjesec Ramazan je mjesec Kur'ana, jer u mjesecu Ramazanu počela je objava Kur'ana. Stoga svaki musliman i muslimanka tijekom mjeseca Ramazana nastoje da se intenzivno druži s Kur'anom, čitajući ga, iščitavajući, tumačeći, kako bi zapravo shvatili poruke i pouke Kur'ana. Moram kazati zapravo da je mjesec Ramazan i škola, jer nas tijekom mjeseca uči samodisciplini, suosjećanju, jer cilj posta nije nikako gladovati. Cilj posta je da se mi duhovno ojačamo, da na sebi poradimo, da iz mjeseca Ramazana izađemo znatno jači, ali isto tako da u mjesecu Ramazanu učinimo niz dobrih djela, pogotovo što Ramazan ima i socijalni aspekt posta. A kako ćemo razumjeti ono ko je gladan ako sami to ne osjetimo? Tako da mjesec Ramazan zbilja zauzima jedno posebno i centralno mjesto kod svakog muslimana i muslimanke. Evo, objasnite kada se posti, kada se može jesti. Pa što se tiče kada postimo, znači postimo od zore do zalaska sunca. Prije nego što zapostimo ima sehur, znači jedemo, i od zore do zalaska sunca zapravo postimo ne konzumirajući ni hranu ni piće, uzdržavaju se od drugih poroka, od drugih strasti, ali svakako moramo poraditi zapravo da svaki dio našeg tijela posti, oči, uši, jezik, jer nije lijepo postiti, a ne pridržavati se toga, jer moramo voditi računa kako i šta govorimo, kako i šta slušamo, kako i što gledamo. Tako da zapravo s postom mi sebe korigiramo, mi u sebe ulažemo kako bi karakterno i moralno izašli jači. Kada nastupi akšam, kada sunce zađe, mi se mrsimo. Naravno, slijedeći praksu poslanika, post prekidamo čašom vode i hurmom, odnosno datuljom. Koja jela se jedu tijekom Ramazana? Jesu li to možda neka lakša jela, jer ipak je to malo šok za tijelo? Evo, i kada se spremaju ta jela? Pa što se tiče jela, kako sam rekla da cilj posta nije gladovati, Boga mi ni cilj posta nije pretjerivati. Svakako na našem stolu, na našoj sofri, trpezin, nađu se jučna ili čorbali ova jela koja su svakako lagana za naš organizam, kako ste kazali, ali tu se nađu i tradicionalna jela, jer evo, užurbanim tempom života, svi smo mi u nekakvim obvezama, onda ne stignemo recimo svakodnevno ili često praviti tradicionalna jela, pa to nekako nadomjestimo mjesecu Ramazanu. Bez imalo, evo, lažne skromnosti, majke, supruge, mi žene smo te koje upotpunimo tu ljepotu sofre, jer tijekom Ramazana imamo iftare, zajedničke večere, gdje pozivamo svoju obitelj, rodbinu, susjede, prijatelje, i naravno da se potrudimo da napravimo što ljepša i ukusnija jela. Jela se spravljaju tijekom dana, sve ovisi što radimo. Ako je to, što bi rekli u Bosni, jahnija, onda ona iziskuje da se polako krčka, ali svakako gledamo da su do iftara, do vrijeme kad se mrsimo, gotova, da su eto topla i naravno nepcima ukusna. Vi ste vjeroučiteljica, ili kako se to kaže, mualima. Gdje i kome predajete? Jeste, ja sam mualima, vjeroučiteljica, i to je nekako moj prvi poziv u kojem zbilja uživam. Radim u tri osnovne škole i dvije područne u gradu Zagrebu. Imam negdje oko 160 učenika. U osnovnim školama radim sa osnovnoškolcima, ali tijekom vikenda kod nas ovdje u centru imamo nastavu za djecu koja nemaju islamski vjeronauk u svojim školama, onda dolaze k nama. Tako da tijekom vikenda imam četiri grupe, ali tu imam i srednjoškolce. Evo, tako da me ima po Zagrebu svugdje. Kako djeci i mladima približiti vjeru? Kako? Prvo mi moramo biti u vjeri, voljeti vjeru, slijediti upute i onda zapravo to sve što radimo prenijeti i na djecu. Moram istaći da, znači, bez blagošću, bez ljubavi, bez opreznošću nema nekakvog ni napretka. Znači, moramo
vrlo oprezno prilaziti djeci, ali znači, uvijek naglašavam da je ljubav na prvom mjestu, jer djeca zbilja nas prate, oni su one spužvice koje upijaju. Ono što mi govorimo i što radimo, oni itekako primijene u svojim životima. U mnogim područjima života smo u današnje vrijeme suočeni sa različitim predrasudama. Jedna od predrasuda je i to što mnogi misle kako žene u islamu nemaju nikakva prava i da moraju biti pokorne muževima, pa što vi velite? Nažalost, predrasude su i dan danas prisutne, ali predrasuda je vrsta bolesti, ja kažem, kako pojedinca, tako i zajednici šire, ali kako ona dođe? Dođe na način da se ne razumijemo ili se ne želimo razumijeti. Ne dajemo si priliku da upoznamo drugog i drugačijeg. Žena u islamu itekako ima prava. Pojavom islama, znači, islam je ženu zaštitio. Dao je pravo glasa, slobode, izbora. Sami primjer da su prve riječi objave Kur'ana bile ikre bismi rabike, čitaj, uči, studiraj, ali to je obaveza i za muža i za ženu. Znači, nije samo za muškarce. Tako da žena u islamu ima svoja prava, ima svoje dužnosti, ali ako će se prvo pokoriti nekome, to je dragom Bogu. Ali da se treba svoga supruga poštivati, voljeti, biti mu suport u životu, čuvati njegovo vjerovanje, to jeste. Ali kako god da žena ima svoja prava i dužnosti, tako i muškarac ima svoje prava i dužnosti. I zajedno zapravo oni će upotpuniti svoje vjerovanje ako ih budu na ispravan vjerski način izvršavali. A poslanik kaže za muškarce posebno, najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala. Hvala i vama također. Svako dobro. Ivan Meštrović bio je najistaknutiji kipar hrvatske moderne skulpture. Veliki dio njegovog opusa je religijske tematike, a nešto će nam o tome reći i Branko Dobrota. Nevjerojatnih 3000 motiva s njegovih fotografija zastupljeno je na razglednicama Hrvatske. Junak naše priče organizira i niz projekcija dijapozitiva na temu hrvatske kulturne i prirodne baštine. Sveukupnost njegove dijateke uključuje preko 200.000 slajdova, a njegova rastuća digitalna zbirka trenutno broji više od pola milijuna slika. Od početka svog rada Ivo Pervan je objavio više od 35 autorskih fotomonografija. Tokom godina održao je veliki broj izložbi, ponajviše svog rada na promociji naše baštine. To je Hrvatska kakvu ne vidimo u turističkim reklamama, izolirana i skrivena od svijeta. To nešto tajno pronašao je Pervan u remek djelima velikog Ivana Meštrovića. Ekonomista sam po struci, fotografija me oplemenila jer stalno sam u kontaktu sa prirodom, sa onim najljepšim što je čovjek napravio i nema drugog rezultata nego samo to može oplemeniti čovjeka pod uvjetom da čovjek kad ulazi u tu prirodu da bude ponizan. Isto je tako i sa Meštrovićem. Meštroviću treba prići vrlo, vrlo ponizi, treba biti ovoliko mali. Ne mogu ja snimat Meštrovića, a nastojat sebe, od sebe gradi spomenik. Ja snimam njegovo djelo, njegove spomenike. I htio sam prikazat šta je on napravio, jer sam primijetio da godinama, još kad sam bio u gimnaziji, da su skulpture prikazane, ali ne na pravi način. Nikad nisu ti reljefi koje čovjek može osjetiti samo ako dira prstima ulegnuća, izbočenja, sve što je on napravio. E, to sam ja, kad sam sazrio kao čovjek, htio napraviti fotoaparat. I evo, uspio sam to napraviti. Posebnom rasvjetom, skulpturama poput one isklesane od znamenitog karanskog kamena, Ivo Pervan udahnuo je novi život. A samo kad se snima, samo iz jednog kuta je optimalno svjetlo, jer na svjetlu se temelji fotografija. I treba umijeće čovjeka, ne umjetnost, nego umijeće čovjeka, autora koji to radi, pronaći taj kut, i upravo iz tog djela ga snimi. To je isto kao prirodni pejsaž. Imate 4-godišnja doba. Samo u jednom dobu, samo u jednom danu tog doba je optimalno svjetlo i najljepši izgled. Sve ono drugo je obično. E, treba mozak osposobiti za naći kad je to. To najviše došlo je do izražaja kad sam snimao reljefe u Kašteretu Meštrović. Naime, šta se dogodilo? Dogodio se problem. Godinama zapušteno, crvi su ušli unutra, čovjeka bi stao, čuo bi kako buša. I onda su uzeli te reljefe, smočili ih u kemikaliju i nestalo je one žute boje
one lipe boje orahovog drva iz kojeg je to napravljeno. Nastala je jedna smeđa, kafena, tvorevina i na prvu čovjek dođe kao pred neki zid, nemoćan. Međutim, kako sad čovjek koji, kažem, u kontaktu s prirodom naučio, nema, ne može, sve se može, samo treba mozak upregnuti. Šta sam učinio? Upravo sam počeo kružiti tih 360 stupnjeva, ovdje je bilo svjetlo, i pronašao sam kut gdje sad ima jednu novu kategoriju. Dakle, više se ne vidi ta smeđa, svjetlo smeđa, kafena boja orahovog drva, ali se vidu osjaji pri toj difuznoj rasvjeti i da pače, što je vrlo interesantno. Na ovaj način, oni ljudi koji se bave kiparstvom danas u povećanju iz svakog tog udara ljeta mogu učiti. Jer prije se to nije vidjelo, danas se to vidi. Ivan Meštrović, kipar, slikar, arhitekt i pisac, ostavio nam je neprocjenjivo umjetničko i kulturno bogatstvo. Meštrović je čudo i po dubokom uvjerenju neumornog Ive Pervana od nas samih nedovoljno je priznat u odnosu na ono što on jest. Bio je najistaknutiji kipar hrvatske moderne skulpture ovjenčan svjetskom slavom. Procesija za križen jedinstveni je obred pobožnosti na otoku Hvaru i nalazi se na UNESCO-vom popisu nematerijalne baštine. A što to znači za vjernike zna naša Maja Zrnić. Hvarska procesija koja je upisana na UNESCO-vu listu nematerijalne svjetske baštine traje neprekinuto već više od 500 godina i duboko je ukorijenjena u hvarskom puku. I naglašavajući ono što je bitno, što mi se čini da su ljudi uvelike zaboravili, a to je da je ta procesija onog momenta kad je nastala i u tim prvim stoljećima imala eminentno pokornički karakter. Dakle, smisao te procesije je bio pokora, žrtva, odricanje. Nama je to sve. Za nekog koji je rođen tu u mjestu i kao mali već počne odlaziti u crkvu sa svojim roditeljima i kad to gleda na veliki četvrtak i veliki petak te procesije, jednostavno poželiš da si ti jednog dana, da ti nosiš taj križ. Ali znam da me čeka nešto što je meni ostalo kao nasljedstvo jedne predivne naše duhovne, duboke i jako, jako velike tradicije koju mi nosimo u sebi. U hvarskim selima Vrbanji svirče, sve je spremno za veliki tjedan i procesiju za križen. Ovaj sviraški križonoša je dečko koji je završio srednju školu za obradu kamena na Braču, pa je po prirodi slobodni umjetnik, kreativac ovako, napravio jedno lijepo raspelo, to planira on čak napraviti i malu kapelicu raspetog Isusa negdje blizu svoje kuće. Bili smo i otac gore, broli smo ovdje, čistili smo masline i trafili smo jednu maslinu i govorim mu ko mu mi posjeći ovu maslinu. Govorim meni otac, ćeš sići maslinu, ćeš ti ta gruna. A vin, ja mu govorim, samo ćemo i sići, joj ću je dole odniti, pomalu ću počećiniti. I eto, joj malo pomalu, to je bila prošla godina korizma. Malo po malo i stvarno u tih 40 onca napravi ti korpus. Biti križonoša velika je čast i gotovo da nema obitelji u selu u kojoj netko već nije nosio križ. Je, ovo je četvrta generacija baš iz ove kuće. Ovaj. Naš četvero, evo, pradjed, djed, otac i ja. Evo sad. Za ovo prije se ne zna, ali evo što je upisano, znamo za 4 generacije. A gospodin Ivo ovdje iz našega mjesta, iz Vrbanja, on vodi jedan kafić ovdje u mjestu. Njih su 3 brata inače u kući, jedna sestra. I sva 3 brata su zapisani kao križonoš. Dakle, ovaj najstariji je sada prvi. I onda mislim da je odmah do godine drugi brat i onda nakon par godina treći brat će biti križonoš. Ne znam, kad je počela ta korizma, susjedi, prijatelji, rođaci, to stvarno, ne znam, tu količinu ljubavi koju ti oni donose, ne znam, neko donosi za jelo nešto, neko ono, tako da koliko god sam se bojao kako će to sve izgledati, tako sam sad oduševljen kako to sve skupa ide, ne znam. Postoji zajedništvo. Pogotovo još tako u tim nekim situacijama kad je upitaju na nošenje Svetog križa. Budući da su se križonoše zapisali i 20 godina unaprijed, budućnost procesije nije upitna.
No ipak, važno je zadržati njezin izvorni karakter, što ističe hvarski župnik Don Mili Plenković. Ja vrlo često u tim ispovjedima prije same procesije pitam ljude planirate li u procesiju, kažu da. Onda im znam reći, hajde, kao pokoru, neću vam davati nikakvu specijalnu molitvu, nego prikažete gospodinu žrtvu te noći, tog bdijenja, tog hodanja. A u crkvama kad budete, kad se bude molilo one zajedničke molitve, onda iz srca uputite gospodinu par riječi, onako iskrenih, za svoju unutrašnju promjenu. Odlazimo u Bosnu i Hercegovinu, točnije u Međugorje, u Majčino selo, a prilog nam donosi naš Marko Mikulić. Majčino selo je ustanova za predškolski odgoj i socijalnu skrb koja djeluje od 1993. godine. Tada je pokojni Fraslavko Barbarić organizirao prihvat i smještaj djece izbjeglica, kao i obitelji pogođenih siromaštvom i ratom. Od tih godina do danas Majčino selo izraslo je u predivno naselje sa brojnim sadržajima. U imenu ove ustanove stoji da ustanova je skrbi za predškolski odgoj, znači to je vrtić i jaslice, i socijalnu skrb, to je dakle za djecu bez roditeljske skrbi, koju nama povjeravaju centri za socijalni rad, a mi smo oni koji pazimo, čuvamo, skrbimo za tu djecu, za njihov integralni razvoj, rast, odgajanje, zdravstvenu, moralnu i svaku drugu dimenziju. Majčino selo idejno je zamišljeno kao obiteljski dom, tako da djeca tu dobiju sve što bi dobili u svojim obiteljima. Imaju svoju slobodu i obveze, osjećaj sigurnosti i zaštite koji su tako potrebni u toj životnoj dobi. Djeca koja izađu iz Majčinog sela, a žele nastaviti školovanje, imaju punu financijsku potporu Majčinog sela. S djecom rade mnogobrojni volonteri. Jer kad upoznate djecu, kad vi stvorite odnos sa djecom i osjetite da ju u nekom trenutku možete pomoći, možda u nekom kriznom trenutku njihova života, možda u traženju svrhe, kao što mi sami imamo jedne, vam reći, zdrave, normalne živote i okruženje u kojem živimo, kada osjetite da jednom tako mladom djetetu, kasnije čovjeku, možete pomoći u njihovu smjeru razvoja, u njihovoj potrazi za svrhom, uistinu osjetite jedno ogromno zadovoljstvo i motivaciju i poticaj da nastavite dalje. Učenje, sportske aktivnosti, molitva, kućne obveze i razne sekcije samo su neki sadržaji koji se u selu svakodnevno obavljaju. Većina štićenika su odlični učenici. Dolazim svaki dan djeci, ovdje radim s njima, rješavamo školske zadatke i pomažem im u radu zadaća, vježbe za školu, pripreme. I eto. Kako su djeca? Djeca su odlična, dobra, poslušna, svaki dan radimo, ima rezultata i dobro. U Majčinu selu uzgajaju se domaće životinje, proizvodi organska hrana, uzgajaju masline, aronija, divlje šipke. Majčino selo financira se na razne načine. Majčino selo je plod Međugorja. U kojem smislu? Mnogi od učasnici koji su doživjeli milost posebno ovdje u Međugorju, htjeli su izreći zahvalnost na neki konkretan način. Te obično ti od učasnici daruju i darovali su od početka Majčina sela razne skupine molitvene, darovali su novac za izgradnju pojedinih kuća, a nastavili su i poslije potpomagati i podupirati ekonomski rad ove ustanove. Nakon što je obišao Majčino selo, pokojni nadbiskup Henrik Hozer rekao je kako svaki hodočasnik koji dođe u Međugorje trebao bi posjetiti i Majčino selo, jer to je druga strana iste medalje. Onaj tko ne vidi Majčino selo nije u potpunosti vidio Međugorje. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Gdje god se nalaziš, uvijek te prate dvije sjene, Božja misao i Majčin pogled. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.